razorio potres mnoga zdanja u Zagrebu još u ožujku prošle godine, a onda u Petrinji, Glini, Sisku i okolici koncem prošle godine. I sad što treba raditi? Kažu s pravom najprije pomoći onima koji su u nevolji, koji su ostali bez doma. A onda postoji druga velika zadaća. Obnoviti one kuće koje su oštećene, a one koje su razorene treba srušiti do kraja i ponovno izgraditi. Ostali u Zagrebu već nestrpljivi kažu gdje je ožujak prošle godine, a još nije ni počelo. Zašto nije počelo? Zato što treba za sve kuće, za sva zdanja u obnovi imati dobre, točne arhitektonske nacrte, dokumentaciju. Bez dokumenta ne dirati, jer će se sigurno krivo napraviti i opet neki potres sve će uništiti. Draga braćo i sestre, ako je tako s onim kućama koje mi gradimo, da je potrebno zaista imati dobru dokumentaciju po kojoj se onda radi i gradi, kako li je tek s nama ljudima? Zar za našu gradnju, za našu izgradnju ne treba nikakav projekt, nikakav dokument? Tu je izazov. Neki kažu ne treba, pa žive na pamet. I na koncu kakvog čovjeka ostvaruju. A Bog se potrudio dati nam svoj dokument, svoj projekt o nama ljudima, Sveto pismo. A onda ne samo Sveto pismo kao nešto mrtvo, nego sina svoga, osobu u kojoj je njegov projekt ne samo zacrtan, nego njegov projekt čovjeka i ostvaren. Zato je Sveto pismo kao dokument Boži o nama ljudima dragocjen. Zato ga valja uzimati u ruke i čitati, ne da bismo se naužili ljepote književne, i to je nešto, nego čitati da bismo uvijek iznova otkrivali koji su to potezi moga bića i moga života o Bogu smišljeni, pa da onda nastojim po tom Božjem zapisu, po tom Božjem projektu živjeti. Ako se odreknemo Svetog pisma, Božjeg projekta o čovjeku, što nam je ostalo? Kako živjeti? Eto, tu vam je izazov. Reći ću i više. U tom je i drama našega prepoznavanja važnosti Svetog pisma, ili zapravo drama da zanemarujemo Božji dokument o nama, pa onda ne živimo onako kako Bog zna da je najbolje za nas. Božja riječ koju smo danas navijestili pomaže nam da danas na nedjelju Božje riječi porastemo u toj svijesti. Čuli ste u prvom čitanju ulomak iz knjige proroka Jone. Počinje lapidarno čitanje danas. Riječ Gospodnja dođe Joni drugi put. Riječ Božja može doći čovjeku ako Bog govori. Ako Bog ne govori, ne može doći. To znači, prvo u što nas želi uvjeriti današnje prvo čitanje jest Božja riječ dolazi od Boga. On, Bog, nije biće šutnje, nego baš obrnuto. Bog je biće riječi. I što ta Božja riječ hoće? Ona određuje, naređuje Joni. Ustani, Jona, i idi. Ne pusti i sjedi, nego ustani i idi. Amo treba
Jona ići, ustati i ići u veliki grad Ninivu i ondje propovjedaj Ninivljanima. Što propovjedaj? Ovo što smo rekli. Ima Ninivljani Bog za vas svoj nacrt. Vi po tom Božjem nacrtu, dokumentu njegovom, ne živite. I zato je loš život. Zato ste u lošem stanju. I što je potrebno učiniti? Što je potrebno učiniti? Prijeti Bog na usta Jonina. Još 40 dana i Niniva će propasti, biti razorena. Gdje će Niniva biti razorena? Pa u srcima ljudi, u životima ljudi. Kad je razorena Niniva u zidinama svojim, naravno da je teško stanje, ali kad je razorena Niniva u ljudima, to je najteže stanje. I odgovor je, čuli ste, povjerovaše Ninivljani Bogu, oglasiše post, obukoše se u kostrijet, svi od najvećeg do najmanjeg, i obratiše se. Dakle, riječ dolazi da bi nam kazala tko je Bog i što je s nama naumio. Bog je biće milosrdno, biće ljubavi. Kogod je milosrdan i kogod je ljubav, ispunjen ljubavlju, taj nikada nije ravnodušan prema Bogu. Posvjedočio Bog u svojoj riječi da on ni najmanje nije ravnodušan za nas ljude, nego želi milosrđem svojim nas izvesti na onu razinu za koju nas je stvorio. Božje milosrđe za svakog čovjeka prisilio na neki način Bog Jonu, Židova, da ide navještati riječ njegovu poganima u najvećem asirskom gradu, velegradu, rekli bismo. Ninivi, i to ljudima kojima se opirao Jona doći, jer su stranci najprije, a onda jer se na koncu kao čovjek slab bojao što ti on može reći tim Ninivljanima koji su jaki, žive u velegradu, razinu neku života koju ne smiješ dirati. I Bog ga prinudio da upravo takvima i strancima i nekim velikim i važnim ljudima velegrada Ninive navješta njegovu riječ. Nisu se obratili Ninivljani zbog toga što je Jona nešto mogao, nego zato što je riječ koju je Jona navještao Ninivljanima bila moćna Božja riječ. Ta riječ koju navješta prorok, koju je navjestio Jona, imala je u sebi pokretačku snagu. Najprije uvjerljivost. Vi to dobro znadete, kad vam netko nešto govori, kad je neuvjerljivo, tanko, slabo, ništa od toga. Ali ako je nešto uvjerljivo, jako, argumentirano, argument u riječi, argument je nešto što je i pamet odmjerila, ali gdje se i istina neka o čovjeku, o životu sažela, a kad takva riječ dođe do tebe, ona ima snagu pokrenuti te u tvom srcu, ne samo u pameti, i u tvojoj savjesti, pa da ti počneš onda i raditi ono što ti je ta riječ donijela, o čem ti ona zbori. To vam je Božja riječ. Ona je puna jedra Božjeg smisla, njegovog nauma o nama. I ona je kadra pokretati. I počesto mi svećenici znamo dobro
navještamo Božju riječ, a hoće li biti onih koji će čuti? Bit će onih koji će čuti ušima, ali hoće li biti onih koji će tu Božju riječ, njezine mjere, duboke, visoke, one Božje sadržaje, hoće li to otkriti drugi u srcima, pa pokrenuti tom Božjom istinom, snagom, početi živjeti po u koordinatama Božim, po njegovom nacrtu, po njegovom naumu. Zato svećenici i svi drugi trebamo moliti da kad Božja riječ bude navještena nam, da ona dopre do one razine našega duha u kojem se zbiva, živi vlastitu slobodu i u toj slobodi se odlučuje što ću početi sa sobom, kako živjeti. To znači ona, Božja riječ, pomaže mi da budem obraćeno biće. U današnjem evanđelju Isus nastupa slično poput Jone. On, nakon što je Ivan Krstitelj, kaže evanđelist, bio predan, to znači strpali Ivana Krstitelja u zatvor, jer je navještao Božju riječ, Božju istinu o čovjeku. Smetala Herodu i osobito njegovoj ženi, smetala riječ Ivanova, jer je prosuđivala i Heroda i kraljicu da nisu točni, ne žive po nacrtima Božim, nego žive raspušteno na onaj način na koji se život ne postiže, nego gubi. Oni pogubiše Ivana i mislili da će tako spasiti sebe. Ivan spašen, pogubljen za riječ Božju, postigao Božju istinu kao mučenik, dosegao njegovu razinu života, a njih dvoje, kralj i kraljica, gdje su završili, ne znamo. Ali sad vam na to stanje dolazi Isus i jednostavno nastavlja na neki način na Ivanovo navještanje i kaže evanđelist najjednostavnije. To je radio Isus. Propovijedao je evanđelje Božje. Isus je navještao, propovijedao riječ i točno zapisao evanđelist Marko što je prvo Isus propovijedao. Ispunilo se vrijeme, približilo se kraljevstvo Božje, obratite se i vjerujte evanđelju. Dakle, ispunilo se vrijeme. Skusnulo se na razini opće povijesti, reći ću ne samo čovjeka, nego i svemira. Skusnulo se toliko snažno, jer je Bog nam pristupio Isusu Kristu i u njemu onu šansu koju je propovijedao Jona učinio do kraja stvarnom. Približilo se kraljevstvo Božje. Kraljevstvo Božje je stvarnost za koju smo mi stvoreni. Mi smo namijenjeni na neki način po Bogu, ne za malo, ne za propast, ne za gubitništvo, nego za kraljevstvo njegovo, kraljevstvo Božje, kraljevstvo nebesko. Kraljevstvo nebesko je ostvareni čovjek i cijeli svemir u punini po Božjem nacrtu, kako nas je on zamislio. To znači, željeti doći u kraljevstvo nebesko jest najtočnija želja, da ja dospijem, kad već sad postojim i hodam ovim svijetom, da ja dospijem do one mjere postojanja, do one razine života za koju me stvorio Bog i ne samo nacrt napravio, nego, kako rekoh, u Isu Kristu učinio to mogućim. S Božje strane progovara ljubav, s njegove strane progovara milosrđe. Ljubav i milosrđe mogu ostvariti najviše. Ali hoće li to biti ostvareno na meni i na tebi, ovisi o nama, hoćemo li se obratiti. Obratiti se
nije ništa drugo nego ići provjeriti svoje srce što mi ono kaže. A ono mi kaže da ja nisam stvoren za malo, nego da sam stvoren za puninu, pa sam nezadovoljan sa svime što je naše ljudsko, koliko li nezadovoljstva u Hrvatskoj. Razumljivo. Ali ja mogu biti zadovoljan samo s onim što je Božje za mene smišljeno, jer me Bog tako skrojio i ne mogu drugačije. Pa onda vi recite da je obraćanje nešto usputno. Obraćanje je baš taj životni čin. Okrećem se neprestano prema Božjem nacrtu o meni, o kojem mi srce govori, i želim se uskladiti svojim životom s tim Božjim i već ovdje u hodu ovim svijetom biti na svoj način početno, da, ali još ne u punini, u onome što je Bog za mene smislio i što je za mene ostvario. To je nacrt Božji, zamisao Božja o nama. Hoćemo li mi ljudi suvremeni i u Hrvatskoj prezreti sve Božje što je za nas On učinio, smislio, za ljubav koja si ne da mira, Božju ljubav koja si ne da mira, milosrđe njegovo koje nas želi doseći, za sve postati ravnodušni i negdje pokušavati ispisivati svoju sliku o nama, praviti neki svoj nacrt koji može li biti uspješan, može donekle, ali ne može za vječnost. A Božji nacrt, Božji plan o nama za vječnost. Idemo danas na nedjelju Božje riječi baš Bogu od srca zahvaliti što je takav, što nam se objavio takvim, osobito u Sinu svome Isu Kristu, i što neprestano ima povjerenja u nas. To vam je velika stvar. Bog ima povjerenja u nas. I kao što Isus pozvao dvojicu jednostavnih ribara, braću, Andriju i Šimuna, a onda i drugu dvojicu, Jakova i brata njegovog Ivana, pa njima povjerio, zajedno sa drugom još, dvanaestorica, pa njima povjerio, idite i navještajte, idite i propovjedajte. Kakve li zadaće neukim jednostavnim ribarima? Ali propovjedali su i navještali ne svoju riječ, nego njegovu, Isusovu, Božju. Propovjedali i navještali ono što je Bog ostvario Isu Kristu, uskrsnuća. I do danas ta riječ nije se pokazala nemoćnom. 20 stoljeća taj Isusov izrečen učenicima, idite, propovjedajte, još uvijek traje, još uvijek crkva propovjeda i navješta, ne ono što je ona smislila, nego ono što je Bog ostvario, smislio i ostvario za nas. I mnogi su i danas, do čijeg srca dopire taj navještaj, Božja riječ, i mnogi su ti koji u toj Božjoj riječi navještenoj pronalaze svjetlost, pokretačku snagu Duha Božjega, pa onda žive po njoj i nisu nesretni, nego blagoslovljeni, i nisu beznadni, nego vide i u najtežim nevoljama, i u najvećem mraku, vide svjetlost i u toj svjetlosti smisao svoga postojanja. Bože, hvala ti za tvoju riječ koju nam niti danas u našoj hrvatskoj domovini, niti u našim osobnim životima ne uskraćuješ. Sve ovo što spominjem, dragi naši lektori, govori o vama kako ste vi zapravo u dragocjenoj službi, kad u svetoj misi navještate Božju riječ, vi je navještate zato da bismo je mi slavili.
u svetoj misi navještamo događaje koji su se ostvarili, a i ono što se već ostvarilo u nama, pa onda tu Božju riječ, tu navještenu riječ mi slavimo kao ostvarenu, osobito u svetoj misi, u onome drugom dijelu, kad prikazujemo kruh i vino i činimo ono što nam je Isus naredio, pa tako On, Isus Krist, snagom svoga duha, obnavlja svoju žrtvu ljubavi među nama. Riječ i kruh, riječ, kruh i vino, u njima se događa, otvara riznica Božje ljubavi i milosrđa da nas zahvati, da do nas dopre. Zahvaljujem vam još jedan put, dragi lektori, na vašem služenju, što ne činite, ne navještate Božju riječ tek svojim ustima, nego svojim srcem, a onda još više, jer je nastojite živjeti, vaša riječ koju ovdje navještate, onda uvjerljiva Božja riječ. Bili blagoslovljeni i dalje u tom nastojanju.